Započelo je potpisivanje peticije protiv ukidanja noćnog dežurstva Zaprešićke ljekarne. Da podsjetimo, odlukom gradskih vlasti od početka godine ljekarna više ne radi 24 sata dnevno. Ova odluka izazvala je negodovanje lokalnog ogranka SDP-a. Akciju prikupljanja potpisa organizirali su Forum žena, mladih i seniora SDP-a grada Zaprešića. Pokrenuli smo ovu peticiju iz razloga da se što prije vrati traženi stečeni standard i vjerujemo, sudeći po odazivu građana, da ćemo zaista prikupiti veliki broj potpisa. U gradskoj upravi ipak tvrde da je ovo samo privremeno rješenje. Okolne općine čiji stanovnici koriste usluge ljekarne nisu pokazale interes za izdvajanje sredstava za njeno sufinanciranje. Prema riječima zamjenika gradonačelnika Damira Benčevića, Zaprešić ne može sam snositi troškove. Problem je bio takav. Mi nismo se mogli više protegnuti u našem proračunu s obzirom na to da je korištenje ljekarne u Zaprešiću koriste i drugi stanovnici ovoga rubnih, odnosno općina Zaprešićkog kraja, koji baš nisu izrazile želju za sufinanciranjem te djelatnosti. Noćno dežurstvo, poručuju iz gradske uprave, bit će ponovo uvedeno najkasnije za godinu dana. Tada je predviđen rok za izgradnju zdravstvenog centra Sjever, u sklopu kojeg će biti i nova ljekarna. Voditeljica ljekarne očitovala se dopisom. Kako kaže, tijekom noćnih sati uslugu je zatražilo 5 do 10 osoba, a izdavali su se samo lijekovi na recept. U SDP-u ističu da je riječ o jednoj od primarnih potreba građana, stoga apeliraju da se nađe alternativno rješenje i to u najkraćem mogućem roku. Akcija prikupljanja potpisa se nastavlja do kraja veljače. Za sad je prikupljeno više od 1000 potpisa, a iz SDP-a najavljaju da će ovu temu otvoriti i na sutrašnjoj sjednici gradskog vijeća. Uz taktove akademske himne svoju diplomu primilo je 47 studenata dvaju specijalističkih diplomskih studija visoke škole. 35 studenata projektnog i 12 menadžmenta u kulturi okrunilo je svoje petogodišnje obrazovanje ovim priznanjem koje im otvara vrata na tržištu rada. Svečanost je otvorio dekan visoke škole Milan Jurina, istaknuši pritom da ovo nije uspjeh samo studenata, već i svih profesora te ostalih djelatnika visoke škole Baltazar Adam Krčelić. Neki od njih će nastaviti dalje studirati na sveučilišnom studiju prema doktoratu, neki će potražiti posao, neki već imaju posao, pa nadamo se da smo i mi obavili jedan društveno koristan i dobar posao. Od uvođenja dvaju specijalističkih studija pa do danas diplomom visoke škole može se pohvaliti 263 sad već bivših studenata. Za dvije godine u ovim redovima sjedit će i studenti novog smjera financijskog menadžmenta, čime škola ostvaruje sve preduvjete da postane veleučilište. Iako danas u vrijeme recesije, nažalost, ni diploma nije jamstvo da će brzo pronaći posao, ona studentima ipak otvara mogućnost zapošljavanja u brojnim društvenim zanimanjima. Još uvijek sam jako pod dojmom i jako sam uzbuđena. Ona mi naravno jako puno znači zato što je uložen dugogodišnji trud, puno rada, puno žrtvovanja i moje obitelji i mene osobno da se postigne ova diploma, tako da mi je ona od velikog značaja i za mene osobno i za moju profesionalnu karijeru i eto za sve nas u užoj obitelji.